Prije svega često na vrlo velikom festivalu, koliko je grupa gdje imati, kad imate odrasle skupine, vrlo veliki zadatak, vrlo veliki zahtjev, znači ne samo organizacije ćemo smislu nego i smislu da vi morate jednostavno s njim osigurati, koordinirati, veliki broj volontera koji će uopće osigurati takve festivala, kao oni zapravo od ovih kaš dječje grupe, tako da prije svega čestitke u većinu građana mjera koja je uopće se uhvatila pošto za time, jer to je stvarno vrlo veliki zahtjev za ovo, ja vam čestitam na tome, a to je vam vidjeti se da sve funkcionira, da sve priča dobro funkcionira, da sve još bavi. Dakle, svaka čast čestitam, naravno vam to da vjerujem da je taj zahvalni grad za nas, odnosno gradske uprave grada Lužnice, naravno turističkoj zajednici koji su svim ostalim sudionicima koji su pomogli se uopće ovo organizira, jer ovo je naravno organizacijski dio i financijski vrlo veliki zahtjev. S druge strane, ono što ste napravili, to je prvu djece koje će sve to prijeti svojim roditeljima, svojim domovima, svojim prijateljima, kako u drugim društvenim okolima, tako i zapravo također svojim gradovima, mjestima odakle dolaze. Tako da ćete proširiti tehniku koja je zapravo bila motiv ovog festivala, proširiti ljubav, prijateljstva, kulture, mira, slobode, svega onoga dobroga. Puno također što se čestitam i češnjem timu, ono koji ste organizirali sa prvom otvorenju, je stvarno bio na jako, jako visokom nivou. I jako smo isto mogli iznenađeni što jako veliki broj građana podržava, tako da čestitke stvarno prvi dan koji da bi se stvarno da se neće. Hvala.